22. ožujka 2020. u 6:24 Zagreb je pogodio razoran potres, jačine 5,5 stupnjeva prema Richteru. U 7:00 uslijedio je još jedan potres jačine 5 stupnjeva prema Richteru, a 40 minuta poslije Zagreb se još jedan put jače zatresao. U tom prvom danu tlo se treslo 57 puta, a sljedećih nekoliko tjedana oko 145 puta. Svaki novi potres bio je podsjetnik na jutro koje je ostavilo dalekosežne posljedice na živote više stotina tisuća ljudi, kao i na Prilaz, najveću mjesnu adventističku crkvu u Hrvatskoj i Hrvatsku konferenciju. Golema materijalna šteta nastala potresom procjenjuje se na gotovo 50 milijardi kuna, odnosno 6,6 milijardi eura, a niz povijesnih zgrada, stambenih i javnih objekata u Zagrebu ostao je nakon potresa potpuno neupotrebljiv i neuseljiv bez sveobuhvatne obnove. Slike tornja poznate zagrebačke katedrale koji je ostao bez vrha odmah su obišle svijet. I dok su mediji pomno sljedećih dana pratili skidanje napukloga vrha drugoga tornja katedrale, velika oštećenja nastala na kompleksu Kršćanske adventističke crkve na adresi Prilaz Đure Dežalića 77, prošla su, barem što se šire javnosti tiče, potpuno nezapaženo. No posljedice tih oštećenja itekako i danas, 5 mjeseci nakon potresa, osjećaju svi vjernici mjesne crkve Zagreb 1. Više od 250 sestara i braća više nemaju doma molitve i bogoslužja, kao ni prostore za brojne aktivnosti najveće mjesne crkve u Hrvatskoj. A posljedice osjećaju i zaposlenici Hrvatske konferencije adventističke crkve, čiji su uredi i stanovi također dio teško oštećenog kompleksa. Naš dragi Prilaz, kako već desetljećima zovemo kompleks Kršćanske adventističke crkve na Prilazu, sagrađen još 1935. danas stoji zatvoren. Neupotrebljivim je označeno sve osim takozvane žute dvorišne zgrade u kojoj tiho i uporno djeluje knjižnica. Jedino su vrata knjižnice i dalje otvorena, dok sve druge brojne i bogate aktivnosti kojima su Crkva Zagreb 1 i Hrvatska konferencija služile svom susjedstvu i široj zajednici, do daljnjega više nisu moguće. Braćo i sestre, dragi prijatelji, 5 mjeseci nam je trebalo da utvrdimo kako uopće nakon potresa vratiti zgrade u funkciju i koliko će to koštati, te vam uputimo ovaj apel za pomoć. Danas znamo da je samo za vraćanje crkvenog kompleksa Prilaz u funkciju kako je imao prije potresa potrebno čak 850 tisuća eura. U jednoj rečenici, da bismo glavnu zgradu uopće opet mogli koristiti, moramo sve zidove od podruma do krova obložiti i ojačati dodatnom betonskom armaturom od 15 cm. A takozvanoj sivoj dvorišnoj zgradi, statika je tako narušena da je moramo srušiti i sagraditi novu. Bez 6.400.000 kuna, ukupno 1540 kvadrata molitvenoga doma, 6 stanova, 12 ureda, više prostora knjižare i jadre, misionstva, dopisne biblijske škole, mladeži, djece, izviđača, ostaće neuseljivo i neupotrebljivo s trajnim posljedicama za djelovanje najveće mjesne crkve u Hrvatskoj i Hrvatske konferencije. Bez stanova su ostali ne samo pastor mjesne crkve i djelatnici Hrvatske konferencije, nego i roditelji i obitelji bolesne djece s prebivalištem izvan Zagreba, koja se liječe u obližnjoj dječjoj bolnici u Klaićevoj, a kojima već dulje vrijeme mjesna crkva ustupa stan na korištenje. Brojne su mlade obitelji s djecom s teškim zdravstvenim problemima na taj način u našoj sredini našle podršku i pomoć u nekima od najtežih trenutaka u životu. Sada im je Prilaz, nažalost, više ne može pružiti. Na Prilazu su prije potresa organizirani haustor sajmovi i ribarski dani na kojima su se vjernici družili sa susjedima. Prilaz je otvarao svoja vrata za zdravstvene i likovne radionice, tečajeve stranih jezika i kompjutorske pismenosti, škole kuhanja te učenja različitih instrumenata. Organizirani su susreti i druženja umirovljenika,
Redovito se održavao vjeronauk. Organizirani su koncerti i evangelizacije, sastanci za pastore, biblijske i misijske konferencije, seminari za starješine i vođe, subotnju školu i žene. Na to sve dolazili su vjernici iz cijele regije i predavači iz cijeloga svijeta. Na prilazu godinama vježbaju i pjevaju na slavu Bogu naš gospel ansambl Agape i deseci drugih sastava i zborova. Mnogi su nastupi bili humanitarni za potrebite u gradu i široj društvenoj zajednici. S prilaza se upravljalo misionstvom i dopisnom i e-dopisnom biblijskom školom za cijelu Hrvatsku. Proizvodila se i distribuirala duhovna literatura u Hrvatskoj i inozemstvu. Pripremala i provodila aktivnosti za djecu, mlade i izviđače. Izdavali su se crkveni, misijski i zdravstveni časopisi, adventistički pregled, odjek, znaci vremena i život i zdravlje. Da nabrojimo samo neke od više od desetaka redovitih aktivnosti provođenih, zahvaljujući mjesnoj crkvi Zagreb 1 i Hrvatskoj konferenciji, na dobrobit svih vjernika u Hrvatskoj, ali i šire društvene zajednice u koje crkva djeluje. Sestre i braćo, i mjesna crkva i konferencija uložit će sva raspoloživa sredstva koje imaju i još uvijek prikupljaju u obnovu prilaza. Ovi iznosi su realno iznad naših mogućnosti, ali Bogu ništa nije nemoguće. U našim naporima da ponovno stanemo na noge i da nastavimo ondje gdje nas je zaustavio potres, trebamo pomoć vas, dragih sestara i braće i dragih prijatelja. Prilaz je srce, središnja žila kucavica crkve i vjernika u Hrvatskoj i bližoj regiji. Ti bi otkucaji bez vaše pomoći mogli stati, i zato se molimo da vas Sveti Duh vodi u donošenju odluke da ispunjeni bratskom ljubavlju učinite za nas sada sve što možete. Bogu hvala što vas imamo i možemo vam se obratiti. S nadom i čvrstom vjerom veselimo se trenutku kada će prilaz opet moći pomagati svima oko sebe. Primite pozdrave i blagoslove s prilaza.